zimska oranje torta sastojci za tri kore, 18 belanaca, 18 punih kašika, šećera, 18 ravnih kašika, mlevenih oraha, 6 kašika brašna, 3 kašičice praška za pecivo, prvi fil, 2 pomoranče, 1 do soka, od pomoranče 100 g čokolade, 250 g mlevenih oraha, drugi fil. 18 žumanaca, 1 le mleka 300 g šećera, 3 pudinga od vanile, 2 pune kašike gustina, 200 g šećera u prahu, 250 g margarina ukrašavanje, 300 g šlaga, 3 dl mineralne vode, po želji boje u prahu priprema kora. Uzeti 6 jaja pa odvojiti belanca od žumanaca. Belanca umutiti u čvrst sneg pa postepeno dodavati 6 punih kašika šećera. Mutiti još malo pa varjačom lagano umešati 6 kašika brašna, šest ravnih kašika oraha i 1 kašičicu praška za pecivo. Sipati smesu u podmazan i pobrašnjen pleh i poravnati. Peći koru u zagrejanoj revni na 200 stepeni dok ne porumeni, pa smanjiti temperaturu na 180 stepeni i završiti pečenje. Na isti način od preostalog materijala napraviti još dve kore. Prvi fil, pomoran će zamrznuti, pa ih zajedno sa korom narendati na krupno. Preliti ih sokom i kuvati 5 7 minuta, dok se ne zgusne. Zatim dodati čokoladu i mešati dok se ne otopi. Na kraju dodati i mlevene orahe, dobro promešati da se sve lepo sjedini pa ostaviti da se ohladi. Drugi fil, mikserom penasto umutiti žumanca. Dodati puding od vanile, gustin i jedan do mleka pa sve lepo razmutiti da nema grudvica. Posebno staviti preostalih 9 do mleka da provri sa 300 g šećera. Kad provri, u to ukuvati razmućena žumanca. Neprestano mešati dok se ne dobije potrebna gustina, a zatim skloniti sa šporeta i ostaviti da se ohladi. Ohlađen fil sjediniti sa penasto umućenim margarinom i šećerom u prahu. Prvi fil podeliti na dva dela, a drugi fil na tri. Šlag umutiti sa hladnom mineralnom vodom. Filovati na sljedeći način. Kora, 1, dva prvog fila, jedan, tri drugog fila. Kora, jedan, dva prvog fila, jedan, tri drugog fila. Kora. Jedan, tri drugog fila, šlag. Deo šlaga možete obojiti bojom u prahu pa ukrasiti tortu. Za najnovije recepte kliknite zvons like i subscribe.